Ove srijede u programu Radio Televizije Herceg Bosne ne propustite pravu glazbenu poslasticu. Izravno prenosimo otvaranje četvrtog po redu Jazz Festa Ljubuški. Festival koncertom otvara međunarodni latino i salsa band Filozofija. Riječ je o fantastičnom sastavu kojeg čine akademski umjetnici iz Slovenije, Hrvatske, Kube i Italije, a koji će nas uvesti u festival latino ritmovima. Jazz Fest Ljubuški, srijeda od 21 sat, izravno u programu Radio Televizije Herceg Bosne.